U Osijeku je održana 6. sjednica rektorskog zbora u ovoj akademskoj godini. Na dnevnom redu su se našla pitanja poput upisa studenata u prvu godinu studija u sljedećoj akademskoj godini, pri čemu je naglašeno kako je studij za sve novoupisane studente prve godine besplatan, a da cijena nastavka studija ovisi o njihovom akademskom uspjehu i broju prikupljenih bodova, te će se određivati kao i prošle godine prema linearnom modelu. Natječaj za upis nove generacije studenata bit će objavljen u dnevnim novinama između 15. i 20. svibnja. Zaključeno je kako je akademska zajednica zadovoljna uključenošću u izradu prijedloga zakona o sveučilištima, o visokom obrazovanju i o znanosti, te da će se zakon uputiti u redovnu legislativnu proceduru. Priznanja Zlatna kuna za ostvarene rezultate poslovanja u 2010. godini uručena su na svečanoj sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Osijek. Na početku sjednice predsjednik komore Zoran Kovačević istaknuo je kako su se predviđanja komorinih stručnjaka za ovu godinu i stanje gospodarstva obistinile i da se i dalje nalazimo u stagnaciji s blagim naznakama izlaska iz krize, dok rješenje vidi isključivo u izvozu domaćih proizvoda. Zlatnu kunu za 2010. godinu u kategoriji velikih poduzeća tako je osvojila Osječka Saponija, u kategoriji srednjih poduzeća Poljoprivredna zadruga Osatina, a u kategoriji malih poduzeća Hemko. Završna konferencija projekta Učenje i rad održana je danas u Osijeku. Riječ je o projektu kojeg su zajednički realizirali Hrvatski zavod za zapošljavanje Osijek i Zavod za zapošljavanje Mađarske županije Baranja. Projekt je sufinanciran od strane Europske unije preko IPA programa prekogranične suradnje Mađarska-Hrvatska. Započeo je s provedbom 1. svibnja prošle godine, a njegova ukupna vrijednost je 200.000 eura. Tijekom provođenja organizirano je 8 dana karijera po 4 sa svake strane. U aktivnostima je sudjelovalo oko 1450 učenika završnih razreda osnovnih i srednjih škola, a samo u tjednu profesionalnog usmjeravanja obuhvaćeno je 1150 učenika završnih razreda osnovnih škola. Studentska organizacija AISEK Osijek ovog puta u suradnji sa Županijskim savjetom mladih 9. godinu za redom organizira Career Day. Tako će se 3. svibnja na Ekonomskom fakultetu u Osijeku u okviru ove vrijedne manifestacije susresti studenti, srednjoškolci i predstavnici 30 tvrtki koje su u potrazi za zaposlenicima. Uz komunikaciju poslodavaca i studenata ovogodišnji Career Day ponudit će i praktične savjete kroz niz radionica. U sve pak radionice uključit će se i srednjoškolci koji su također zanimljiva populacija potencijalne radne snage. Za sutra nam prognostičari najavljuju umjereno i pretežno oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom. I dok će u većem dijelu naše zemlje puhat slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, u Slavoniji će biti umjeren čak i jak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 11 do najviših dnevnih 19 Celzijevih stupnjeva.